Stolesnik je višegodišnja biljka visoka 40 do 80 cm. Ima nerazgranatu uspravnu stabljiku s dugim perastim listovima. Mnogobrojni bijeli cvjetovi rastu na vrhu stabljike i tvore štitasti cvat. Cvjeta od lipnja do listopada. Bere se vršni dio stabljike u cvatu. Listovi se mogu brati kroz cijelu sezonu. Suši se u hladu na suhom i prozračnom mjestu. Trava iva je višegodišnja biljka koja tvori mali grm poleglih stabljika koji se izdižu pri vrhu. Listovi su duguljasti, cijelo gruba, a na naličju su obrasli gusto zbijenim dlačicama. Cvjeta od lipnja do kolovoza malim žutim cvjetovima skupljenim u cvasti na vrhu stabljika. Beru se vrhovi u cvatu. Sušimo ju u tankim slojevima u hladu na suhom i prozračnom mjestu. Troskot je jednogodišnja biljka s tankim, dugim i razgranatim stabljikama koje puze po zemlji. Listovi su sitni i duguljasti bez drške. Cvjetovi su sitni, bijele do svjetlo ružičaste boje. Cvjeta od srpnja do rujna. Može dosta različito izgledati ovisno o tlu na kojem raste. Bere se nadzemna biljka u cvatu tijekom cijele sezone. Sušimo ju u tankim slojevima u hladu na suhom i prozračnom mjestu. Uskolisni trputac je višegodišnja biljka čiji listovi tvore prizemnu rozetu. Listovi su uski, dugi i šiljasti, na kratkim drškama. Cvjetne drške su duže od listova, završavaju kratkom klasastom cvasti. Cvjetovi su bijeličasti. Sjeme je sitno, smeđe boje. Koristi se list i sjeme. Listove beremo od svibnja do kolovoza. Sjeme sakupljamo na kraju ljeta. Listove i sjeme sušimo u tankim slojevima u hladu na suhom i prozračnom mjestu. Valerijana je višegodišnja biljka s uspravnom pri vrhu razgranatom stabljikom, visokom nekad i do 2 metra. Stabljika je gola i pri zemlji pahuljasto dlakava. Ima kratak i zadebljao podanak iz kojeg izbijaju mnogobrojni korijenčići. Na površini je žućkasto smeđ, a iznutra je bijelkaste boje. Listovi su neparno perasto izdijeljeni. Koristi se podanak s korijenjem. Vadi se u kasno ljeto ili jesen, poslije prvih kiša ili u rano proljeće. Čistimo ga te peremo u hladnoj vodi. Glavu korijena vraćamo u zemlju. Krupnije korijenje prije sušenja režemo uzdužno. Sušimo ga u sušari ili na suncu.